Otvaram raspravu. Da li se netko od vijećnika javlja za riječ? Utvrđujem nitko. Da li se netko od klubova javlja ili za pojedinačnu? Utvrđujem nitko. Za pojedinačnu može kolega. Hvala lijepa. Evo, ja sam si dao malo truda i pročitao sam ovaj uradak. Pročitao sam, dakle, godišnje izvješće o radu Savjeta mladih grada Pule za 2019. godinu. Pročitao sam jer sam pretpostavio da će to malo vas čitati. Nekako imam osjećaj da se općenito slabo čitaju ti programi koje mi dobijemo kao vijećnici, a zapravo trebali bi sve čitati. Pa idemo redom. Kao prvo, dokument koji su poslali zapravo uopće nije numeriran, pa tako sam ja morao sam brojati na kojoj stranici sam koju napomenu imao, ali nema veze. Možda predložiti u buduće da se numerira, to je vama smiješno, ali u ovakvim situacijama ja sam morao sad vraćati svaki put i brojati na kojoj je stranici. Znači, mislim da to nije smiješno, već osnove pismenosti. Idemo dalje. Kaže, aktivnosti koje je Savjet mladih u svojoj drugoj godini mandata podržao, valjda se mislilo reći održao, jesu, i sad navodi, različite radionice, debate, javne rasprave, sportske, volonterske, kulturne i društveno-političke aktivnosti. A ajde da vidimo na strani 3 koji su to bile aktivnosti. Perspektive i mogućnosti 3D tiskanja. Ja nisam nekako mogao povezati tu radionicu iz perspektiva i mogućnosti 3D tiskanja. To bi više bilo kao nekakvo poslovno usavršavanje u nekoj tiskari, za nekog ko se profesionalno bavi tiskom, sa tim navedenim natuknicama. Znači, to mi nekako ne ide u ovo što je navedeno gore kao aktivnosti koje je Savjet mladih u svojoj drugoj godini mandata održao i u kojem smjeru htio ići. Idemo dalje. Piše, evo i gospodin ovdje je naveo, zamjenik predsjednice Savjeta mladih grada Pule, jel tako? Znači, naveo je Dan mladih Istarske županije i sad istina, piše na jednom mjestu, prvi put će se održati u Rovinju u rujnu 2020. godine. Kao prvo pitam zašto se, ako će se to prvi put održati, zašto se ne održi u Puli taj prvi put? Ali čekajte još malo. Znači, kaže u rujnu 2020. piše u ovom dokumentu da će se održati, a zatim 2 stranice kasnije piše da se je održao već. Onda ima još jedna stvar. Savjet mladih grada Pule, ja sam išao na Facebook stranicu, ovdje jer se lijepo u tom dokumentu navodi i podupire i na neki način ljude pokušava motivirati da idu na tu Facebook stranicu. Pa sam išao. To bi možda prije 5 godina još se smatralo novim medijima, danas više i Facebook stranica je već nešto staro, Instagram je popularniji, ali znam da imaju Instagram, nego sam htio nešto drugo reći. Evo, ovo je moj konstruktivni prijedlog. Da li Savjet mladih grada Pule, gospodine zamjeniče, molim vas to zapišite pa im prenesite. Da li Savjet mladih grada Pule ima svoj službeni video, službenu video prezentaciju? To bi recimo bilo nešto što je sada relevantno i suvremeno. Nekakvih 30 sekundi ili 1 minuta, što vi točno radite, i na koji način se mogu mladi u gradu Puli pridružiti vama. Vi ste išli na tiskanje letaka, to je čak i za političke stranke zastarjelo. Znači, evo, zaista jedna konstruktivna stvar, napravite si jedan službeni video kao nekakvu službenu prezentaciju. Dobar primjer službenog videa vam je Islington u Velikoj Britaniji. Islington, tipkajte u Google i naći ćete to. Ako imate, super, ali nisam ga mogao naći. Nadalje, možda primjer što bi mogli isto također raditi. Oni imaju nekakav youth mayor, deputy mayor, to bi bilo kao mladi gradonačelnik Pule ili zamjenik mladog gradonačelnika Pule. Nešto isto novo gdje možete mlade u gradu Puli kroz vaš savjet uključiti više u politički život. Napominjem, ako već to imate, onda super, ja nisam mogao naći, ali to bi moglo biti dodatan način kako da se mladi uključe. Idemo dalje. Postoji nešto također, Youth TV se zove, znači TV mladi, na primjer. Znači, i TV kao nešto što je prije 5 godina bila misaona imenica, danas sa mobitelom možete sve raditi. Isto kao Youth Radio ili Youth Podcast. Znači, to bi vas recimo unijelo u 21. stoljeće. Idemo dalje. Prijedlozi mladih za izradu gradskog proračuna za 2020. godinu, to ste vi naveli u ovom dokumentu da su bili.
i da su, vi ste naveli u ovom tu sad dokumentu, da su mladi sastavili ukupno 46 prijedloga i ideja koja su bila predstavljena gradonačelniku, njegovim zamjenicima te resornim pročelnicima i direktorima trgovačkih društava. Zašto ne i oporbi? Zašto ne i oporbi? Ja bih bio sretan da sam vidio te vaše prijedloge. Srećom, ti prijedlozi su tu i ja ću ih sad pročitati. Znači, Savjet mladih grada Pule je tražio od gradonačelnika... Privedite malo kraju jer je prošlo 5 minuta. Je. Da, Pa, čisto zapravo još 30 sekundi, samo misao dovršite. Ajde, da, malo. hvala. Dakle, ono što su oni tražili su potreba za uvođenjem dodatnih linija javnog prijevoza u prigradskim naseljima. Znači, mladi vam to već govore, mi kao vijećnici govorimo, ne čujete nas, čujte makar njih. Više manifestacija namijenjenih mladima, pojačan odvoz smeća, pazite, mladi se moraju baviti odvozom smeća, nas ne čujete. Postavljanje javne rasvjeta javna u Valdepehu. Mladi u Savjetu mladih vam to predlažu. Uređenje Pulske tržnice, obilježavanje adventa u Areni, kolega, evo, produžio sam vam malo da dovršite svoj misao. proširenje područja na kojima je besplatni gradski internet. Hvala.